in the fifth, then the level that we'll start with. Protivnik je oba kvalifikacijske grupe. Trenutno evo broj 55 je na prvome mjestu. Druga nam je 11. Evo vidimo sukob, da li će ovo biti lančani sudar, Bože ne daj. Ali vidimo da je, da, evo ovdje vidimo da je malo lančanog sudaranja ovdje bilo, ali iz ovog svega je pobjednik izašao, naš natjecatelj Bambin, odnosno broj 83. Na drugom mjestu nam je broj 22. Samo jedan krug, da nije zapravo niti 5 minuta, nego je nešto više. Evo ponovno vidimo sudar broja 55 i 53. Ja vjerujem da to ovoga neki okršaj uči iz kvalifikacijskog dijela. Trenutno posljednji je Peugeot koji vodi Groš, koji je ovoga posto favorit ovdje sponova. Ajde, da čujem malo sati na djecatelje, s obzirom na ovo finale, molim malo više ovacija, pljeska. Ipak ovdje, ovoj utrci će se ovoga pehari podijeliti. Furao i ljetne hitove, a trenutno nam je vodeći dalje 183, slijedi Super Mario sa 22, pa imamo to Kiju 59, broj 11. Nekako trenutno na samoj trećini utrke nam Groš zaostaje. Da smo se kladili, većina bi vas bacila na Groša, ali kladionica je uvijek jedna velika lutrija. Suverenom tomu. A di nam je Groš? Evo Groš je petog. Evo ja bih samo zamolio prijatelje samo malo. Kvalifikacijske skupine. Koliko vidim, evo, da li će Groš iskoristiti možda ovaj sukob? Neće. Trenutno još uvijek je peto plasirani. Samo jednom djecu da se jednostavno odmaknu barem 2 metra od staze kako ne bi stvarno zadobili ili ovu prašinu ili možda ili blato ovoga neželjeno, tako da molim vas odmaknite se kako bi sve proteklo u mirnom tonu. Lagani sudar broja 22 i 23. Da li će Groš iskoristiti?
idućim komentarima, samo ćemo komentirati brojeve automobila. Znači, broj 83 trenutno je u vodećoj poziciji, evo nekoliko da ćemo imati drugu finalnu utrku, tako da hajde da vidite malo za svoje favorite. Evo, DJ Adrian je malo na portugalski okrenuo, mi imamo tu rumunjske hostese. Ko je li slučajno? Konflikt ponovno između 33 i evo ovo je kraj prve finalne utakmice koju je dobio Kovač. Ali sada ništa nije gotovo, gledaju se bodovi iz dvije finalne utrke, pa onaj vozač, tj. Onaj natjecatelj koji će skupiti najmanje bodova će osvojiti pehar pobjednika. Upravo nam je i šesti vozač ovoga došao do cilja.